Svjedoci smo da živimo u vremenu kada Europa gubi svoje polako kršćansko lice. U procesu sekularizacije događa se jedna dekristijanizacija Europe. Ali, iako pokušava zaboraviti na taj svoj kršćanski identitet, ne može izgubiti svoje korijene, kršćanske korijene. I ono što uvijek što nas posjećaju na vidljivi način u Europi, na njezine kršćanske korijene, jesu ako pogotovo ako putujete, jesu katedrale. I doista kad sam godinama putovao, jedna od prvih stvari koja je bilo uvijek posjetiti katedralu. Doista su oni kao spomenici, zapravo vidljivi znakovi koji nas posjećaju na onu povijest, zapravo govore o tome što je čovjek, da čovjek kada traži Boga, kada je u Božoj blizini, kada živi iskustvo vjere, koliko doista postaje sposoban za istinsku ljepotu. Bog osposobljava da bude i sam stvaratelj ljepote. Jedna od zanimljivih katedrala jest Svetoga Pavla u Liježu, u Belgiji, ne znam li tko vas bio. Zbog čega? U središtu katedrale, koja je zapravo potječe 10. i 12. stoljeća, je obnavljana, je propovjedalnica. I sa stranje strane propovjedalnice, kada se uspinjete stubama na tu propovjedalnicu, kao te stranje stoji ono što se naziva kao Lucifer Liježa. I zanimljiva je priča, povijest sa tim kipom koji je napravio Guljeme Gifs, zapravo njegova brata, zapravo koji je bilo prvo kip anđela smrti. I čovjek kada prvo pogleda taj kip, prvo pomisli da je anđel. Zbog ljepote. Zapravo ono posjeća, Satona je pali anđel. Nije izgubio tu fizičku ljepotu. Tek kada shvati, pogleda krila koje su u obliku šišmiša, zapravo i one ostale detalje shvati da se radi o Luciferu, o Satoni. I upravo u današnjem evanđelju Isus ima susret s njime, sa Satonom, zapravo i s njegovim kušnjama, što je dio našeg isto kršćanskog života. Jer ako je sam Krist prošao kroz te kušnje u judejskoj pustinji, i mi isto, i one su dio naše svakodnevnice, zapravo svaka kušnja, svaka napast, prije svega govore, kako će reći Sveti Ivan Marija Vianney, o dvije stvarnosti. Prva stvarnost jest da čovjek, kada se pokušava otrgnuti grijehu, kada doista pokušava otrgnuti se iz ropstva grijeha, doista pronaći svoju slobodu, ponovno biti čovjek u Božjem svjetlu, uvijek će naići na onu protinapad, kontraofazivu Satone. I još više ga pritisnuće kušnjama. Da ga obeshrabri, da ga spriječi, da iziđe, da ga napusti. Ili kada je čovjek u stanju milosti, Satona će sve učiniti da mu skrati tu milost, da mu skrati ljepotu i puninu života. Satona je prvi čovjekov neprijatelj. Jer on ne želi čovjekovu sreću, blagoslov, zavidnik je. I ta skulptura u Ližu katedrali, zapravo kad pogledate detalje, zapravo je, tek vidi kad je okvan, Satona je okvan, znači on nema moć, nije on gospodar. I u ruci jednoj drži slomljen krunu i žezlo kraljevstvo, kao znak da njegova moć je slomljena i sa smrću na križu, znači on je izgubio svoju vlast. To ono, mi kuko da se borimo protiv Satone, protiv grijeha, protiv zla. Ali nije naše da budemo pobjednici, mi ne pobjedimo, Krist je pobjedio. Naše je da borimo se, da ne odustanemo te borbe. Jer dok borimo u nama, mi sama je Bog. Zapravo tada možemo biti dionici te Kristove pobjede. Mi sami zloduha ne možemo pobijediti. Jesmo ograničeni, jesmo slabi, jesmo ranjeni grijehom. I zato jesmo izloženi kušnjama, napastima, koje nas posjećaju na to stanje. I koji tražu našu tu jednu budnost, jednu svijest svoje ranjivosti.
Zanimljivo je isto na toj skulpturi, jesu podnožju, kraj njegove noge, toga Lucifera i liježa, stoji jabuka, ali zagrizena. Baš ono je jedan, ponavljica, slatki detalj koji nas posjeća. Svaki od nas može pružiti, poput Adama i Eve, za jabukom, znači za grijehom. Svatko nas može zagristi u plod grijeha. Svatko nas može u prvom trenutku osjetiti možda i slatkoću. Ali poslije, u cijelom biću, ostaje gorčina, praznina. Jer Sotona je prije svega zavodnik. Kako Isus naziva Sotonu? Lašce. Otcem laži. Sotona onaj koji izvrće istinu. Ne, on bježi od istine. Živjeti u laži, koristiti se lažima, je znači polako potpadati pod vlast Sotonu. Zato je važno toliko istina u našem životu. Onaj koji stoji za istinu, koji se bori po istinu, koji je opasan svjetlom istine, on će uvijek prepoznati djelo Sotone. I tamo gdje je istina, tu Sotona ne može prebivati. A zato istina ima svu cijenu. Zato istina traži jednostavno često puta i žrtvu. Zato Sotona je želi po svaku cijenu čovjeka obeshrabriti da ne prihvati, da se odrekne istine. To da izvrće, zapravo u prvom čitanju smo čuli taj prvi pad čovjeka, zapravo grijeh naših praroditelja. Kad Bog zapravo govori Adamu i Evi, možete jesti sa svih stabala, ali samo da niste jeli sa stablo sredinu Edenskog raja, vrta, stablo dobra i zla. Zapravo, tablo spoznaje dobra i zla. Kako se to ne izvrće? Se to ne dolazi, Evi kaže, zar vam Gospodin doista rekao da ne smijete jesti ni sjenoga drveta u vrtu? Uvijek izvrće. Uvijek izvrće. Nikada nije spreman prihvatiti istinu. Zato vrijeme korizme je vrijeme za nas, kad bi mi trebali kako posveti se važnost istinu u našem kršćanskom životu. Znači, kako mi često puta tretiramo istinu? Pre svojim interesima. Paše mi li ili ne paše? Da li mi odgovara ili ne odgovara? Nismo spremni prihvatiti cijenu istine. I to je ta kušnja koja često puta se krije u našem jednostavno života, skrivena ova kušnja. Tako isto jednostavno u današnjem evanđelju, kad Isus je s ova tri glasovita, znači tri napasti, napast kruha, napast jednostavno čuda, napast, kako rekli, slave, moći. Prva napast, kad Isus iskušava, znači, to je nakon krštenja, kad je primio Duha Svetoga, kaže, Duh Sveti ga poveo u pustinju. Čovjek kojeg mora biti iskušan. Zašto? Da bi spoznao sebe. Da bi spoznao, možemo reći čak i svoju kvalitetu. Kvaliteta mora biti provjerena. Ako nije kvaliteta provjerena, kako ćemo znati u njezinu izvornost? Ono što nije provjereno uvijek može biti fake. Uvijek može biti falsifikat. Zato i Bog dopušta košnje u našem životu da shvatimo jesmo li istinski kršćani ili ne. Zapravo, to je gdje mi provjeramo čustoću jednostavno svoje vjere. Ne samo, ali vjere u smislu povjerenje, pouzdanje u našu nebesku moć. Jer opet vraćam se na što sam rekao na početku. Mi sami ne možemo pobijediti napasti zlo. Jedino se može oduprijeti snagom Božje milosti, Božjom pomoću, Božjom prisutnošću. A zato se ono traži, što nam Isus pokazuje sve tri kušnje, jest to povjerenje, pouzdanje. Imati, biti vjeran Bogu. A u čemu, gdje se manifestira ta vjernost Bogu? Kako mi znamo, krenimo svog života, kako mi znamo da smo nekome vjerni? I kako pokazujemo nečiju vjeru, da smo svjesni? Kada vjerujemo nečoj riječi, tada želim reći, ok, vjerujem u tvoju vjernost. Vjeruj mi. Drži se kad kaže riječ. A Božja riječ je Božja riječ. Ovo, Sveto pismo. Zato Isus se tri napasti uvijek odbija s Božjom riječi. Čovjek ne može živjeti svoj odnos s Bogom bez Božje riječi. Zato i korizma ovo vrijeme jest vrijeme kada smo pozvani produbiti svoj odnos s Bogom. Kako? Kroz Božju riječ.
otkriti njezinu dubinu znači u mom životu. Sagledati svoj život kroz nju. Jer ona nam otkriva istinu. Ona je ona koja koja povlači zapravo razliku između istine i laži. Istina nije ono što meni odgovara. Istina je koja ima dublje korijene od nas. Ali istina je ona koja pomaže da spozna svoj smisao, svoju svrhu, svoj cilj jednostavno u našem životu. Božja riječ je ona koja daje snagu u molitvi da nadvladamo kušnje i teškoće života, te napast koje ne žele udaliti od Boga. Bez Božje riječi u svom životu, mi smo već udaljeni od Boga. Jer Božja riječ nas posjeća na Božju prisutnost u našem životu. Zaboravite na Božju riječ, znači zaboravite Božju prisutnost. Znači reći, ja mogu živjeti bez Boga. Božja riječ nas posjeća da smo mi pozvani služiti Bogu. Onaj koji vrši Božju riječ, koji vrši Božje zapovedi, znači služi Bogu. To je ta napast, Satana je to uvijek glavna. Sve napasti kad se saberu, zbroje i kad se podvuče crta, uvijek će ispasti onaj glavni grijeh. Oholost. Biti kao Bog. Biti sam sebi Bog. Za sebe živjeti. Ono što je danas tako moderno reći po svojim pravilima. Ja sebi dajem pravila. Znači ja određujem svoj smisl. Ja sebe ostvarujem. To znači tražiti totalnu autonomiju od Boga. Ali ako smo Božja stvorenja, ne možemo biti totalno. Bog nam daje autonomiju slobode. Ali Bog nas posjeća, čovječe, ne možeš sebe ostvariti, pronaći smisao, svoju sreću, svoju puninu. Nemaš vječnost bez mene. A to je ono što nas autona želi po svaku cijenu oduzeti. Vječnost. A vječnost je prije svega Božji dar. Ono što nam jednostavno Bog daje. Ono što nam želi jednostavno podariti. To je jedna prva napast koja s kruhom. Kaže Satana, ako si sin Boži, reci, pretvori ovaj kruh, ove stijenje, ovo kamenje u kruh. Čovjek bi rekao, pa čim je tu sad kovaka? Koji je problem? A to je ta opasnost, zapravo, da mi se gledamo samo kroz sebe, kroz materijalno. Drugim riječima, ako ja stvaram, činim, ako sam uspješan, znači ja vrijedim. Ne! Ti ne vrijediš zato što si ti što je netko uspio u životu. Ti vrijediš zato što te Bog ljubi. Tu je tvoja vrijednost. Jer uspjeh danas može biti uspješan, a sutra ne uspješan. Šta onda? Od tada depresija. Čovjek se osloni samo na sebe. Zapravo nije svjestan koliko postaje jednostavno nestabilan. Ali kad čovjek osloni na Boga, to mu nitko ne može oduzeti taj osnov. Nikomu to ne može zanijekati. To je ono što se od toga želi uporno zanijekati. Ti si sin Boži. To je ono drugo, ako si sin Boži. Ako si, to je ono pitanje gdje želi unijeti sumnju. Nepouzdanje. Nepovjerenje. Vrijeme korizme je vrijeme kada želimo produbiti, obnoviti to povjerenje u Boga. Otkriti tu Božju prisutnost u svome životu. A da bi otkrili Božju prisutnost, moramo maknuti toliko, kako bi rekli, ono, smeće u svom životu. Oslobodi se. I zato i post, i zato i molitva, zato milost, zato velikodušnost, činjenje dobra dolja. To sve su ta sredstva koje mi pravimo, razgrćemo stvari u svom životu da bi prepoznali jednostavno Božju prisutnost, da bi oslobodili tu put ka Bogu u svome životu. Odnosno da bi Božja milost mogla doći k nama. Jer toliko smo mi često puta pretrpani ovim zemaljskim stvarima, koji su plod imati, da ne možemo primiti ono što nam je bitno da bi mi bili za biti, biti. Biti čovjek, a ne možeš biti čovjek ako nisi Božje stvorenje, ako nemaš odnos s Bogom. Zato što te Bog stvorio. Ako nas je Bog stvorio, to mijenja cijelu perspektivu. To onako određuje smisao i cilj našega života. I zato najveća tragedija, najveća žalost ili besmisao jest govoriti jer Bog me stvorio, a uporno pokušavati živjeti bez Boga. Sami se ne pravimo budalama. Zato je vrijeme korizme da promislimo svom odnosu s Bogom. Zapravo i oni svim lažima kroz kušnje one napasti, jednostavno Satana želi
unijeti u naš život. Želi nas sakriti istinu. Želi nas oslijepiti. A čovjek kad je slijep, tada luta. A kada luta, nikad neće doći na cilj svoga puta. Drugim riječima, nikada neće ostvariti puninu smisla svoga života ili ono što mi nazivamo, nikad neće u konačnici, u potpunosti biti sretan. Amen.